Poštovani natjecatelji kolozova, pozor! Ponavljamo nagradni zadatak od 24. prosinca. Osvojite štednju knjižicu Gradske banke s pologom od 700 kuna. Jedan od dnevnih pobjednika osvojit će 111.111 kuna u velikom finalu 2. veljače. Nazovite kolozov 060-404-404. Dezodorans. Otkrite novu fa svježinu. Miris kiriniksa koji vas odvodi u posve novi svijet. Doživite aktivnu svježinu koja traje 24 sata, gdje god bili. Doživite novu svježinu, fa svježinu koja nadahnjuje. Pripremite svoje vozilo. S Karlovačkim u Francusku, na tronu u društvu Vatrenih. Sakupite 11 zatvarača Karlovačkog piva i uživajte u nadmetanju za naslov svjetskog nogometnog prvaka. Idemo na Karlovačko. Idemo u Francusku. Pucnjava i eksplozije nisu dio blagdanskog veselja. Činimo mir i dobro. Iza nas je pola stoljeća uspješnog djelovanja. Štujući svoje korijene, obogaćivali smo ih novim dimenzijama. Poslujući s najuglednijim svjetskim tvrtkama, dio smo uspješne međunarodne trgovine. Danas je eksport drvo jedan od najvitalnijih dijelova hrvatskog gospodarstva. Eksport drvo. 50 godina tradicije u službi šumarstva, drvne i papirne industrije. Vaše će lice biti svileno glatko. Kliničke provjere pokazuju da se već tijekom 20 dana redovnog korištenja Rosala bore osjetno smanjuju. Ona zna kako i to ju čini sretnom. Dodir koji traje. Rosal. Miran i sretan Božić uz blagdansku puricu želi vam Puris Pazin. Pravi čaj za pravi trenutak. Pliva čaj. Blagoslovljen Božić i sretnu novu godinu svojim kupcima i poslovnim partnerima želi Cepter Hrvatska.